Dojenje i majčino mlijeko najbolja su opcija za svako dijete, no mnogim majkama često zatreba i bočica. Pri odabiru bočice pazite da njezina veličina, kao i veličina dude, odgovaraju djetetovoj dobi. A ako je dijete već dovoljno veliko da samo može držati bočicu, savjetujemo vam da u dućanu isprobate može li je obuhvatiti svojim ručicama. Na vama je da odaberete dizajn i materijal od koje je bočica izrađena, ali svakako obratite pozornost na deklarirane oznake, jer pri sterilizaciji neke plastične bočice mogu izlučivati toksične supstance. Preporučujemo vam da odaberete bočicu sa specijalnim ventilnim sustavom za sprječavanje gutanja zraka. Tako ćete smanjiti vjerojatnost za pojavu neugodnih kolika, a radost obroka učiniti još većim.